skoro mjesec dana kako smo nabavili aparat za PCR, međutim proces njegovog puštanja u pogon je u biti vrlo kompliciran, nisam iskreno govoreći nija znao koliko to faza i postupaka ima. Naime, da bi aparat mogao izdavati nalaze koji su službeno priznati, on mora biti validiran. Znači, validacija znači da klinika, odnosno institut koji je ovlašten za to, mora dati certifikat da su nalazi vjerodostojni. U tom postupku, evo ja se nadam da smo mi jučer završili taj postupak gdje smo mi testirali kvalitetu rada našega, ne samo aparata, već i osoblja. I danas očekujemo rezultate sa klinike. Ukoliko rezultati toga testiranja budu zadovoljavajući, ja se nadam da ćemo već sutra krenuti sa radom našeg aparata. Mi ćemo u početku raditi oko 50-ak briseva dnevno, tu ovdje, znači ovo je najhitnije, što je najnužnije, ćemo zaista dobiti brzo nalaz, a kroz određeno vrijeme kad se malo osoblje uhoda, je postupak ekstrakcije RNA je zaista kompliciran. Kad sam ja studirao, taj postupak se možda radio u Americi na jednom mjestu, u Europi upitno. Evo danas je došlo, znači za 15 godina došlo je, evo, i da se radi u općoj bolnici Nova Gradiška, ali zaista je vrlo kompliciran postupak, tako da moramo dati malo vremena i našim inženjerima i liječnicima da se uhodaju u radu. Znači, krenut će se oko 50-ak testova dnevno, možemo maksimalno izići njegov kapacitet i negdje oko 100 dnevno i to će zadovoljiti naše potrebe. Ti stotinjaka moćemo čak nešto preuzeti od Brodske bolnice koja nema taj PCR aparat. Antigenske brze testove također radimo, nabavili smo značajnu količinu, nešto mi je kao bolnica, nešto smo dobili iz robnih zaliha, tako da imamo dovoljnu količinu za naše potrebe i za potrebe kućanstva, također za osobne potrebe, svako može doći i uz plaćanje napraviti antigenski test. Također radimo i serološke testove koje smo također stavili na tržište, znači ljudi koji imaju potrebu za serološkim testom mogu doći i napraviti ga. Radimo ga i za naše prvenstveno osoblje i za naše pacijente. Tako, znači, što se tiče dijagnostike ovoga nesretnog koronavirusa, Opća bolnica Nova Gradiška je zaokružila sve što postoji, u biti smo mi sada nabavili i imamo, i tako da imamo zaokruženu dijagnostiku, odnosno imat ćemo sa današnjim danom kad se taj PCR sustav validira. Što se tiče kapaciteta stacionarnih, cijela zgrada stare bolnice, znači gdje je bila psihijatrija, odnosno palijativa, je prenamijenjena u COVID. Trenutno imamo postavljeno 35 mjesta, u jednom trenutku je bilo sve puno, sada više nije tako, malo je to situacija se smirila, trenutno imamo oko 20 pacijenata, a opet vrlo teških pacijenata. Tako da, ali u mogućnosti smo to proširiti na 50 mjesta, ali ne do Bog da zatreba. Dobili smo još određene krevete iz civilne zaštite, dobili smo još dosta dodatne opreme, tako da se možemo proširiti do tih 50 mjesta. Ja mislim da će to zadovoljiti potrebe, ali možda čak neće ni trebati, ali čini mi se da je ipak u zadnjih tjedan dana se malo situacija smiruje, kažem stagnira, nema više porasta broja pacijenata, da pače malo nešto i pao. Znači, to su ovi sa težom kliničkom slikom koji su kod nas hospitalizirani. Tako da, kažem, spremni smo za najgore, a nadamo se da nam neće trebati. Što se trijaže tiče, predviđa se, ako se ja ne varam, kako smo čuli na stožeru jučer, ovaj prostor starog prijema hitne u bolnici. Da, još uvijek, kažem, malo smo ograničeni ovim radovima, vidite, radi se ta energetska obnova. To su europski projekti koji imaju svoje rokove i oni baš ne toleriraju da mi sad nešto odgađamo i tako dalje. Ako ne napravimo rokove, postoji penalizacije, tako da moramo to odraditi. Ja se nadam da će kroz možda jedno tjedan dana taj prostor stare hitne, gdje je nekad bio Zavod za hitnu medicinu, da će biti uređen i da će moći biti tamo premještena trijaža. Ipak tamo je velik, širok prostor, moće se smjestiti svi pacijenti i držati i socijalnu distancu i bit će sigurno puno uvjetnije nego sada. Ja znam da je ovo vrlo neuvjetno gdje je sad, međutim, mi jednostavno nemamo druge mogućnosti nego koja je sada, ali evo ja se nadam za jedno tjedan dana da ćemo biti u mogućnosti ponuditi bolje rješenje. Radi li se plan za cijepljenje? Da, mi smo morali napraviti plan za cijepljenje osoblja
naše bolnice, mi smo ga napravili. I jučer mi iz Zavoda za hitnu i Zavoda za javno zdravstvo je javljeno da će prve doze cjepiva stići u našu bolnicu iduću nedjelju. Znači u iduću nedjelju ćemo krenuti sa cijepljenjem našeg osoblja, to je najizloženije koji radi na COVID odjelu, a onda i svega ostalog osoblja. A onda daljnja cijepljenja će ići po prioritetima koji su već svima, koje već i stožer i ministarstvo koje su već izdefinirali. Znači starije osobe, imunokompromitirane, osim zdravstvenih djelatnika, tu će prioritet su i osobe smještene u udomiteljstva i u domove za starije i nemoćne. Znači po tim nekim prioritetima će se dalje ići cijepiti. Kakva je situacija s medicinskim osobljem? Pa znate šta, teška je situacija, ali opet nije toliko teška da kao u nekim drugim ustanovama. Uspjeli smo to na neki način iskompenzirati sve ove i prenamjene odjela i odlazak ljudi u izolaciju zbog zaraze. Mi smo imali u najgorem danu 40 zdravstvenih djelatnika, što zaraženih, što u izolaciji zbog kontakta, a unatoč tome mi smo uspjeli pomoći drugima. Tako da je trenutno dvije medicinske sestre, naše su na ispomoći u Varaždinu, a dvije su na ispomoći u Kliničkom bolničkom centru u Osijeku, u respiracijskom centru, gdje smo također ih pomogli sa dva respiratora. Evo ja zahvaljujem ravnatelju Zupčiću, docentu Zupčiću, ravnatelju KBC-a, s kojima smo gotovo u svakodnevnom kontaktu, jer on je koordinator naš za Slavoniju i Baranju, svih naših bolnica što se tiče COVID-a, i u koordinaciji s njime smo se dogovorili da iz svih naših bolnica pacijenti koji su na respiratoru se premještaju tamo. I za sada su to odlično funkcionira. Evo još jednom zahvaljujem KBC-u na izvrsnoj suradnji. Ako mogu još jednu stvar reći, mi smo nastavno na donaciju veličasnog Prpića koji je omogućio te dozatore kisika, a koji se koriste za pacijente sa srednjom kliničkom slikom. Znači, to su pacijenti gdje je potrebno do 15 litara protoka kisika. Mi smo uvidjeli potrebu da prije stavljanja na respirator nabavimo aparate koji omogućuju povećanu protok kisika. To se zovu high flow aparati, koji znači to je neka međufaza prema respiratoru, no međutim dobar dio pacijenata se na tome izliječi da ne dođe do respiratora. Evo, ja sam najprije iz bolničkih sredstava nabavio jedan aparat, a onda sam ponovo zamolio, još nisam sve načelnike općina zvao, ali već svi su pristali, zamolio sam zamjenika gradonačelnika, zamolio sam dobar dio načelnika, evo, koji ovo čuju ovdje, bit će još ću ih nazvati osobno, svi su pristali da isfinanciraju još 4 ta aparata i dovod plinova kisika u staru zgradu. Stara zgrada u biti nije imala potrebe za kisikom, to su bili psihijatrijski pacijenti gdje u biti to ne treba. Pa smo mi morali pod hitno uvesti taj kisik u tu zgradu. To su troškovi negdje blizu 400.000 kuna, znači taj kisik i ti aparati. No, međutim, kako sam rekao, ti aparati su zaista već spasili nekoliko života u ovih 10 dana koliko su kod nas. Evo, načelnici su se odazvali, zamjenik gradonačelnika, oni će u prvom mjesecu isfinancirati taj dio. I evo, ja im zaista zahvaljujem. Ovo je već jedna treća ili četvrta donacija jedinica lokalne samouprave u našoj bolnici. Zaista jedna prekrasna suradnja. Osjete da se ovdje vjerojatno dobro radi i da nije šteta uložiti u ovakvu jednu ustanovu. Možete samo reći kolika je vrijednost donacije gospodine Prpića? Veličasni donirao 23.000 kuna. Zdrav i sretan Božić. Evo, također i vama i vašim slušateljima želim čestit i blagoslovim Božić. Sve najbolje u novoj godini. Nadam se da će biti bolja nego ova koja zaista nije bila dobra. Koje su vaše preporuke za građane tokom blagdana? Pazite, preporuke što se tiče građana su, koje su biti preporuke i nacionalnog stožera i stožera civilne zaštite. Moramo se ipak još uvijek suzdržati jedno vrijeme od socijalnih kontakta koliko god je moguće. Vidimo da je sad u biti, ako gledamo zadnja 2 ili 3 tjedna kad je bio zaista ogroman porast zaraze kod nas,
to na epidemiolozi, ja osobno smatram, povezujemo prvenstveno sa ovim našim kolenjima, gdje zaista se nije, ruku na srce, nisu se poštovali nikakve epidemiološke mjere i tu smo platili zaista skupu cijenu, mi smo imali 20 mrtvih. Znači 20 ljudi je umrlo, zahvaljujući eto, nepridržavanju mjera. Jel? I zaista onda se jako žalostim kad vidim na društvenim grupama, na društvenim mrežama i na nekim portalima kad pojedinci tako malo to minoriziraju taj problem, pričaju nekim teorijama zavjere, pa evo, da je moguće, pozvao bih samo da pogledaju taj odjel, da vide kako ljudi koji su oboljeli od te bolesti izgledaju, kako se bore za svaki udah, onda zaista ne bi pisali takve gluposti po nekim mrežama, neki ljudi su me zaista iznenadili, zaista mislio sam oni imaju za sasvim nešto drugo, ali evo, nažalost to je tako i kažem, pozivam i dalje sve naše vaše slušatelje da se strogo pridržavaju ovih mjera dolaskom ovog cjepiva i pozivam ljude da se cijepe dolaskom cjepiva, ja se nadam i ne možda i nekog ljepšeg vremena u drugom i trećem mjesecu kad malo dođe proljeće da ćemo pobijediti ovu epidemiju i ne bi nam zaista trebao da dođe još taj treći val, jer svaki val, evo, u ovom je, što sam rekao, okvirno 20 ljudi je platilo svojim životom i ne bi trebali da ponovo imamo tako što. Hvala.